Što očekujete i jeste li vi zadovoljni koeficijentima od nove godine? Dakle, evo, prije svega da vas lijepo pozdravim, da vam se želim puno uspjeha u novoj godini, da vam se zahvalim za sadašnju suradnju i praćenje i nadam se da će tako ostati dalje. Dakle, tema današnjih pregovora je zapravo usklađivanje kolektivnog ugovora za državne službenike i namještenike sa novim zakonom o plaćama. A što se tiče koeficijenata, za sada ne želimo ništa prejudicirati iz vrlo jednostavnog razloga zbog toga što smo dobili još neke prijedloge, ali nismo dobili konačni prijedlog. Do sadašnji dobiveni prijedlozi nisu loša platforma za početak daljnjih pregovora, jer trebaju se još naravno neke stvari spraviti oko radnih mjesta, ima još dorađivanja, ali to ćemo tijekom ovog mjeseca, nadam se, uspjeti. Dobro, znači li to da u ovim pregovorima oko TKU-a isključivo tehnički pregovarate ili očekujete ispregovarati i određene benefite? Naravno. Znači ono što je posao sindikata, naravno, kroz kolektivni ugovor, znači da smo usklađivali sa zakonom o plaćama i sve ostale stvari, a na koeficijente dolazimo kasnije kad dobijemo konačno uredbu od Vlade Republike. A što ćete od prava onda, koja prava, o kojim pravima ćete pregovarati u sklopu TKU-a? Pa ne bi se počelo. Baš ništa. Čekaj, to ću vam reći poslije kada izađem. Rekli ste da ste vidjeli neke prijedloge, možda nešto detaljnije? Svi su vidjeli prijedloge, dakle, svi su dobili prijedloge i javne državne službe, neko su iz službe, ne znam otkuda, neki sindikati bezrazložno dižu histeriju, ljudi su ono na rubu, svako nešto hoće, svako nešto želi, zapravo sve to skupo još nije uopće obličeno, kako mi očekujemo.